Dobrodošli u Anđeosku kuhinju. Danas ćemo vam prirediti perkelt od soma, pinklece sa sirom kao prilog i palačinke sa sladoledom. Za pripremu perkelta nam je potrebno file od soma, domaća slanina, crveni luk, pasirana rajčica. Prvo ćemo 10 dkg domaće slanine i 1/3 luka usitniti i staviti u posudu za pirjanje. File od soma izrežemo na šire rezance.
Pošto nam je osnovna namirnica som, za današnjeg gosta u emisiju sam pozvao gospodina Milana Beslića, mog prijatelja, inženjera strojarstva i predsjednika Športskog ribolovnog društva Šaran iz Požege. Eto, kao dugogodišnji ribič, predsjednik Športskog ribolovnog društva Šaran iz Požege, koji gospodari ribnjakom u Eminovcima, gdje između ostalih riba ima i soma. Nešto ćemo reći danas o ovoj ribi koja je na ovom području još prisutna u ribnjacima u Trenkovu, zatim na jezeru Raminac kod Lipika i nešto u donjem toku rijeke Orljave. Prisutnost soma na ovom području seže u stara vremena, pa tako i u starim putopisima. U jednoj knjizi putopisi iz Požeške županije u Slavoniji, gdje su dva putopisca bili negdje oko 1783. godine, spominje se som u riječici Veličanki, koja je danas, nažalost, mali potočić. Tada se uz soma spominje i šaran i krkuša. Isto tako, početkom 20. stoljeća u knjizi Julija Kempfa Požega spominju se veliki somovi na rijeci Orljavi u Pleternici kod Brane. To su somovi bili 40-60 kg. Danas je to samo zaista povijest. Mamci koji se koriste za ribolov soma su različiti, znači od nekakvih glista, mrtve ili žive ribice, pa čak i lignja i morska riba. Som posebno voli intenzivne mirise, tako da je bolji mamac onaj koji malo odstoji i počne već fermentacija. On svojim osjetilima to osjeti i na veliku daljinu i posebno osjeti kretanje i vibracije žive ribe sa svojim brkovima. Naime, som u gornjoj čeljusti ima dva velika brka i u donjoj čeljusti ima još dodatno 4 manja brka kojim osjeti vibracije i onda ide prema nekakvoj ribici koja mu u prolazu. Posebno zanimljiv ribolov soma je živom ribicom na površini. Napravi se takav sistem da jednostavno nekakva babuškica lupa po površini i time privlači soma. A u nekim dijelovima svijeta je poznata i bučkalica gdje se namjerno izaziva znači buka, udara se po vodi da bi se soma diglo sa dna i onda on prilazi mamcu kojeg je ribič već postavio za ribolov. Sad ćemo prirediti tijesto za pinklece. To je tijesto kao za domaće rezance. Znači ide meko brašno, malo integralnog brašna, jaja, sol, voda.
Kad smo tijesto dobro umjesili, podijelimo ga na manje loptice, pokrijemo krpom i ostavimo da odmori 15-20 minuta. Prvo ćemo pripraviti smjesu za punjenje pinkleca. Znači svježi kravlji sir, jaje, malo crvene paprike i soli. Sad ćemo razvaljati tijesto za pinklece.
Uz perkelt preporučavamo vino Šage, mješavinu crnih sorti obitelji Perić iz Velike. Živjeli i dobar tek! Za palačinke su nam potrebne sljedeće namirnice. Integralno brašno, kukuruzno brašno, bijelo brašno, mlijeko, jaja, sol, šećer. Prvo ćemo izmiješati 3 vrste brašna. Zatim ćemo dodati sol, šećer, mlijeko i jaja. Tople palačinke serviramo sa sladoledom od vanilije, pospemo ekološkim bućinim uljem i dekoriramo sa sjemenkama buće.
Za pripremu palačinki koristili smo ekološke namirnice koje će nam predstaviti kolegica Nives Lovrić, predstavnica tvrtke Grbić. Zadovoljstvo mi je predstaviti obiteljsku tvrtku Grbić d.o.o. koja je osnovana 1991. godine i od tada se bavimo raznim djelatnostima od ratarstva, stočarstva, ekološke proizvodnje i drago mi je da smo ovdje baš upotrijebili to naše ekološko djevičansko bučino ulje. Za spravljanje palačinki Anđelko je koristio i naše integralno pšenično brašno, ali u kombinaciji sa odličnim kukuruznim brašnom koje je proizvedeno od sorte, a ne od hibrida, jedne vrlo slatke i daje odličan okus svim jelima. Htjela bih naglasiti da je ovo naše djevičansko bučino ulje proizvedeno na ekološkoj farmi koja se nalazi na obroncima, to je samoj granici sa Parkom prirode Papuk i stvarno su kontrolirani uvjeti u proizvodnji. Bitno je naglasiti možda još i te naše žitarice koje proizvodimo, da ih meljemo na domaći mlin i da su one od cjelovitog zrna pšenice, znači integralne, kompletne. Važno je naglasiti i da su nutricionističke vrijednosti ovakvog ekološkog pripravka ili ulja ili tih brašna, da ono u sebi sadrži maksimalnu dozu i E-vitamina, i kalija, fosfora, nezasićenih masnih kiselina koji su inače sadržani u sjemenci.